Govorimo o zakonu o pomorskom dobru, jednako kao što je prethodno bio slučaj sa izmjenama zakona o prostornom uređenju, želim upozoriti da Andrej Plenković nije dobio novce od EU na svoje lijepe oči ili zbog vještine mogućnosti pregovaranja, nego ih je dobio zato što je rasprodao naše obiteljsko srebro, dao naše pomorsko dobro nizašto. Jedina svrha ovog zakona, koji je preduvjet za novo povlačenje sredstava iz EU, je ono što je ostalo u zakonu nepromijenjeno. A to nije pristup plažama, jer je to bila samo dimna zamjena da se javno zavara oko toga da je oko nečega popušteno, nego je pitanje koncesija na pomorskom dobru, založnog prava i svega onoga što će u budućnosti omogućiti da se pomorsko dobro, koje je opće dobro, ograničava u uporabi gradnjom plutajućih vjetroelektrana i različitih energetskih postrojenja, od kojih će krupni inozemni kapital imati velike koristi, a Hrvatska mnogo manje i sa upitnim posljedicama po ekološku budućnost Republike Hrvatske, a sa sigurnim posljedicama po ograničavanje uporabe pomorskog dobra u Republici Hrvatskoj. To je jedini cilj ovog zakona i to je razlog zbog kojeg se on donosi. Plenković je obećao naše obiteljsko srebro da bi dobio novce iz EU, a to nikada nije smio učiniti.